Poštovani gledatelji, dobro večer na početku još jednog otvorenog Hrvatske televizije. Molba za pomilovanjem Josipa Perkovića i Zdravka Mustača aktualizirala je raspravu o djelovanju Jugoslavenske tajne policije. A kako je radila UDBA, odnosno Uprava države bezbednosti? Koliko hrvatskih emigranata su pobili njihovi agenti? Kako je bila njihova uloga 90. godina u procesu stvaranja moderne hrvatske države? Kakav utjecaj imaju bivši agenti UDBA danas na hrvatsku politiku i gospodarstvo? To analiziramo večeras u emisiji u kojoj gostuju Vice Vukojević. Dobro večer. Hrvoje Klasić. Dobro večer. Anto Đapić. Ivan Tolj. Dobro večer. I u Splitu Luka Đanko. Dobro večer. A uvodni prilog pripremila je Nataša Ban. Već i samo spominjanje nekadašnjih utjecajnih jugoslavenskih, a poslije hrvatskih obavještajaca Josipa Perkovića i Zdravka Mustača otvorilo je Pandorinu kutiju davnih nesnošljivosti, sjećanja, neprocesuiranih zločina. Odvjetnik Ante Nobilo sve je pokrenuo zahtjevom za pomilovanje osuđenog dvojca, procijenivši kako bi da kaznu služe u Njemačkoj već imali pravo na uvjetni otpust. I upravo za te izvanredne situacije, kad pravosuđe ne može predvidjeti sve što život nosi i dođe do nepravde kroz legitimno postupanje, tu postoji institut pomilovanja kao izuzetak da uvede pravdu. Zahtjev za pomilovanje je zajedno s pismom potpore petorice generala Domovinskog rata završio na stolu predsjednika Republike, a Zoran Milanović je komentirao da je taj zahtjev zakomplicirao život i njemu i samim generalima. Jer nisu tu jedini ta dvojica gospode za koje je netko rekao da je, kako je to citirao predsjednika Tuđmana, rekao je da nije bilo Perkovića, ne bi bilo ni mene, ni HDZ-a. Sad, Tuđman je stariji od Perkovića, dakle, on bi svakako postojao. A ovo da je zaslužan za osnivanje HDZ-a, to mu je otegotna okolnost. Zato bi mu dao još 30 godina. Ja ne znam što će Milanović donijeti odluku, ali zasigurno znam kako bi odluku donio predsjednik Tuđman. Da je živ i da je sada na Pantovčaku. Prema svim informacijama koje sam skupio ovih tjedana kad sam pripremao ovaj slučaj, zasigurno bi vam mogao reći da bi predsjednik Tuđman pomilovao Perkovića i Mustača, a ministar Gojko Šušak bi bio prvi na onoj listi generala koji bi to potpisao. Zoran Milanović do sad nije potpisao ni jedan od 274 zahtjeva za pomilovanje. I dok se HDZ pomilovanju protivi i optužuje predsjednika da stoji iza pisma i da je instrumentalizirao generale. HDZ je protiv, to smo rekli vrlo jasno, nepotrebno uvlačenje heroja Domovinskog rata u jednu temu koja dijeli društvo, koja će izazvati podjele, to se već sada vidi, među samim generalima i braniteljima i uopće u hrvatskom biću. Međutim, očito je to orkestar gdje se prave nevješti, iznenađeni, čude se, razgovarače, a sami govore o tome kako su dogovarali cijelu ovu akciju. Predsjednik odgovara da iza pisma generala u kojem traže pomilovanje ne stoji, pa je premijera i HDZ optužio da su vezani za UDBA. Nažalost, HDZ je zaljepljen na tu UDBA kao žvakača guma na trotoar glavnog kolodvora u Zagrebu u sred ljetne žege. Dakle, nema tog minivoša i veš mašine budućnosti koja to može oprati. To se razđapalo dolje i to je to. I taj smrad dolazi iz HDZ-a već 30 godina. A tada, u osvit 90-ih, kada se stvarala Hrvatska država i počeo rat, dio Jugoslavenske obavještajne zajednice u kojoj su bili i Josip Perković i Zdravko Mustač, jednostavno se preselio pod hrvatsko vodstvo. Iako se i tada prilično dobro znalo tko je što radio prije. U tom momentu nije bio moment da se ide na raščišćavanje pojedinačnih slučajeva. Teza je postala odluka Vrhovništva Republike Hrvatske. Preuzmimo sve institucije koje su do sada radile u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj. U sastavu kakvom je bilo. Nikakvog revanšizma prema ljudima koji su profesionalno obavljali svoje dužnosti. Najveći su obračuni UDBA s hrvatskom emigracijom bili od 1971. do 1987. Jugoslavenska sigurnosna služba poznatija kao UDBA,
kao što se nazivala u jednom razdoblju svoje povijesti, ubila je 67 hrvatskih političkih emigranata. Ovi politički emigranti moramo shvatiti uvjetno, jer je jedan od njih, veliki broj bili su i civili koji nisu bili politički aktivni, nego su bili rodbina osoba koja je Jugoslavija smatrala opasnima za svoju sigurnost. Jedno od najpoznatijih ubojstava civila slučaj je obitelji Ševo. Njih troje ubijeno je 1972. u Italiji. Stjepan, emigrant i politički aktivist, njegova supruga i devetogodišnja pokćerka. Stjepan Đureković, bivši direktor INE, zbog čijeg su ubojstva osuđeni i Perković i Mustač, ubijen je prema nalogu UDBA 1983. blizu Minhena. Političko stanje Jugoslavije poslije 71. godine, da je nastao jedan strah u vladajućim krugovima, što će se to desiti ako mi ostavimo po strani tu emigraciju, ne bi je nazvao čitavu politički, nego tu emigraciju našu. Postojala je opasnost da Hrvatsko proljeće tada se poveže sa tom emigracijom, u tom su oni gledali veliku opasnost za poredak Jugoslavije. I tu nastaje taj pokolj. Najpoznatiji je slučaj ubojstva disidenta Brune Bušića, književnika i novinara, tada 39-godišnjaka, u Parizu 1978. Ubojica, agent UDBA, nikad nije pronađen ni procesuiran. Počinitelji nisu pronađeni ni za obitelj Ševo, ni za Stjepana Đurekovića. Istraživanje i procesuiranje zločina jugoslavenskog totalitarnog sustava nesumnjivo je onemogućeno sustavnom infiltracijom bivših obavještajaca totalitarne Jugoslavije u novi hrvatski sigurnosni sustav i na taj način je zapravo ono što je bilo neophodno za demokratizaciju društva u samom startu onemogućeno i zaustavljeno. A repovi neriješenih zločina vuku se do danas. A na Facebook stranici HRT Otvoreno postavili smo pitanje treba li Hrvatskoj lustracija ili je za nju prekasno. Dio vaših komentara objavit ćemo na kraju ove emisije. Na početku idemo do vas, gospodine Đapiću. Vaš stric je posljednja ubijena žrtva, hrvatski emigrant ubijen u inozemstvu, u Ninbergu, u Njemačkoj. Vi ste ga našli u stanu. Što se dogodilo? Da, moj pokoj stric, moj imenjak Ante Đapić, moj rođeni stric, dakle brat mog oca. Inače, bio je u ondašnjoj Jugoslaviji politički zatvorenik i bio jedno vrijeme i sa gospodinom Vukojevićem na Svetom Grguru na otoku. Ubijen je na pravoslavni Vidovdan 89. godine. Spletom okolnosti, pokojni otac i ja smo se morali vratiti u Ninberg, gdje stric živio u malom stančiću. I mi smo ga našli mrtvog, bio je mrtav 2 ili 3 dana. Na najokrutniji mogući način, dakle, hladnim oružjem, dakle, čekićem i nožem. Dakle, ja kad sam ušao u taj njegov mali stan, to je nešto kao iz zone sumraka, nešto zaista nevjerojatno. Bavarska policija je provela jednu najvećih istraga u svojoj povijesti, zato što je pokojni stric bio prijatelj sa doktorom Beksteinom, koji je bio INE ministar, dakle ministar unutarnjih poslova Bavarske, i bio i član CSU-a, moj pokojni stric, tako da je to bio ogroman interes ninbeške i bavarske policije probat iznaći nešto, međutim, usprkos zaista velike i skupe istrage, nije se uspjelo napraviti ništa i to ubojstvo i to što sam ja doživio tih dana, dakle, mi smo probali 2 tjedna dobiti odobrenje od konzulata u Ninbergu jugoslavenskog. Ja sam išao nekoliko puta gdje sam dočekivan baš ono kao neprijatelj onog sustava. Molio sam da nam dopuste da strica prevezemo, da ga sahranimo u obiteljsku grobnicu u Donje Rujane u Bosnu i Hercegovinu. Nažalost, nakon 2 tjedna iščekivanja nisu nam to dali, pa smo ga sahranili, pokojni otac i ja, u jednom malom seoskom groblju kraj Ninberga, da bismo ga 10 godina nakon što je stvorena, obnovljena Hrvatska država, Komisija za žrtve rata i poraća je osigurala njegov povratak gdje je sahranjen sa svojom obitelji. Spominjete da je ta scena izgledala strašno, ta ubojstva emigranata gotovo da su imala neke ritualne elemente i Đureković je mecima pa sjekirom
Zašto su to radili? To su bile poruke. Međutim, ja bih želio kazati da je to ubojstvo mog strica u mene u velikoj mjeri i politički definiralo da budem, da praktički cijeli svoj politički život sam ja vodio i privatne istrage, ne bi li nešto pronašao. Zato što je, nažalost, u doba stvaranja Hrvatske države, mi smo mnogi hrvatski domoljubi ljudi koji smo krenuli u taj projekat, smo se nadali će doći do velikih promjena i u tom smislu da ćemo razotkrivati ubojice UDBA-e po svijetu i ne samo po svijetu, nego da će se odgovarati da zločine počine po Hrvatskoj. Ali ja moram kazati da ja praktički, osim rijetkih ljudi, u dobe kad sam postao saborski zastupnik 1992. godine, kad sam ozbiljnije krenio u to da nešto probam iskopati i naći, da ste imali vrlo rijetke sugovornike svih tih godina. I, šta ljudi se bojali? Zašto? To je bio zid. Dakle, vi niste mogli, i kad ste došli do nekih dokumenata koji su ukazivali, ja sam bio, radeći oko pokojnog strica, sam nalazio na brojne druge dokumente, jer kako je došlo do stvaranja Hrvatske države, do stvaranja ulaska i naših ljudi u službe i vojne i ove druge i civilne obavještajne, ljudi su počeli mi donositi određene papire, dokumente koji su pokazivali neke tragove. Ja sam sa tim, kako nisam imao gdje u Hrvatskoj, Državno odvjetništvo, tada javno tužilaštvo, nije ni pomišljalo nešto poduzimat. I danas se to pokazuje, upravo iz ovog priloga je vidljivo koliko je ova otvaranje ove priče, koliko je to uznemirilo političke vode samog državnog vrha. To govori da zaista je bilo nerealno od mene očekivati, da ja očekujem da će državno odvjetništvo ondašnje u Hrvatskoj pokrenuti neke postupke. Dobro, čekajte, političko ubojstvo ne zastariva, zar ne? Da, ne, ja sam tada temeljem toga kako nisam mogao napraviti u Hrvatskoj, ja sam krenuo tragom njemačke policije, njemačkog pravosuđa i temeljem nalaza komisije žrtve rata i poraća iz 98. 9. sad više nisam siguran ovoga u godine. Otišao sam u Njemačku sa pokojnim Osim koji je tada bio živ. Otišli smo u Minhen u njihovu krim policiju i kad smo rekli da imamo određenu dokumentaciju vezanu za, a nju sam dobio temeljem odobrenja tadašnjeg predsjednika komisije žrtve rata i poraća pokojnog Kazimira Svibena. I kad sam donio dokumentaciju, izvješće te komisije, saborsko izvješće, Njemci nisu mogli vjerovat da to postoji u Hrvatskoj, a da se po tom pitanju ništa ne poduzima. Ja sam nakon toga... Šta to znači, da UDBA vlada u Hrvatskoj? Meni je teško pričati, trebalo bi jako puno vremena, a i puno je gostiju. Dakle, to je nevjerojatna priča šta sam ja ti par godina doživljavao, dok se nije uspjelo uspostaviti opet sa njemačkom policijom i pravosuđem mogućnost da se dosje UDBA u Njemačkoj otvori. Ja sam tragajući za sudbinom svoga strica i predajem ti dokumenta koje sam ja tada imao, sam pokrenio cijeli ovaj postupak koji se kasnije razvio u ovo što smo danas imali. Gospodine Klasiću, dakle, njemačko pravosuđe je procesuiralo Josipa Perkovića i Zdravka Mustača. Oni su bili šefovi Republičke Hrvatske UDBA-e, odnosno savezne ove u Beogradu. To se u stvari više nije zvalo UDBA od 68. 66. nego se zvalo Služba državne sigurnosti, onda odnosno Služba državne bezbednosti. Vi ste na tom suđenju bili svjedok specijalist, svjedok obrane. Što vi kažete sad na ovaj zahtjev, na ovu molbu generala, ne zahtjev, nego molbu generala za pomilovanjem Perkovića i Mustača? Mislim, razmišljajući o cijeloj ovoj emisiji i ovoj temi, mislim da i dalje pristupamo prošlosti vrlo jednostrano i ja sam ovdje povjesničar, gospoda su ovdje imali iskustva osobna, obiteljska, dakle ja nisam imao nikakve veze sa UDBA-om u životu, niti je netko moj radio, niti je bio žrtva UDBA-e i dakle ja govorim doista kao povjesničar. Znate, mislim da nam svima u Hrvatskoj nedostaje samokritike i da možemo prošlost pogledati doista u oči sa svim pozitivnim i negativnim stranama. Ovo su strahote koje su se dogodile, dakle, ubojstvo, svire, ovo što ste nabrajali. Međutim, ja ne bih volio da to ostane samo na tome, jer javnost dobiva jednu pogrešnu sliku o kad se kaže politički emigranti ili kad se govori o hrvatskim emigrantima. Treba razlikovati emigrante koji doista nisu bili ekstremnog svjetonazora, koji nisu bili čak ni teroristi, a bilo je jako puno onih koji su sami sebe nazivali teroristima,
koje su njemački, američki, kanadski sudovi, različite službe proglasile teroristima. Ne bez veze, nego doista zbog toga što su također bili spremni ubijati ili su ubijali, na primjer, ambasadora Rolovića, na primjer, konzula u Njemačkoj, na primjer, postavljanje, ne znam, otimanje aviona, postavljanje bombi u kina, u restorane, uništavanje turističke sezone. Dakle, ono što hoću reći, apsolutno nema opravdanja za nijedno ubojstvo. Kao što nema opravdanja za ubojstvo nakon Blajburga, za Goli otok, nema opravdanja niti za ubojstva nakon Oluje, po kućama, tako nema ni ovdje. Međutim, ne smijemo sve emigrante staviti u isti kompleks, jer doista je bilo ljudi koji su bili politički emigranti, poput Jakše Kušana, poput Tihomila Rađe, poput Cvijića, braće Šimac ili mnogih drugih, koji nisu predstavljali taj oblik opasnosti. Vi imate 72. godine, evo kad govorimo ovdje o obitelji Ševo, 72. godine se skupina hrvatskih, da tako kažemo, nacionalista ulazi sa oružjem u Jugoslaviju da bi podigla ustanak. Pa sad, znate, mi možemo govoriti to je nekome bilo u tom trenutku ovako ili onako, ali oni upadaju u jednu zemlju. Zamislite kako bi danas izgledalo da skupina ljudi iz Srbije sa četničkim šubarama uđe u Liku i kaže to je nekad bilo, mi ćemo to vratiti. Kako veze ima curica od 9 godina s bugarskom skupinom? Nema, apsolutno nema nikakve, upravo to sam htio reći. Ali, kažem, dakle, nisu svi, dakle, politička emigracija nije predstavljala prijetnju Jugoslaviji. Ali oni koji su sebe nazivali teroristima i koji su bili spremni na terorističke djelovanja, ti su predstavljali opasnost. Predstavljaju u svakoj državi opasnost. Predstavljaju u Americi nakon 2001. godine pa preventivno ubijaju. Ja sam apsolutno protiv toga. Ali kolike su ljude poubijali zato da im ne bi ponovno radili terorizam u Americi? Gospodine Vukojeviću, jesu li ovo bile likvidacije terorista? Ja, prije ili svega imam dvije ispravke. Miro Barešić i Ante Brajković nisu namjeravali ubiti ambasadora Rolovića. Ali su ga ubili? Ubili su ga u međusobnom okršaju. Nije to baš to je jedna stvar. Druga stvar, jugoslavenski konzul Zdovc nije hrvatska, žrtva hrvatske emigracije, već jugoslavenske UDBA jer je bio u velikom kriminalu. To je. Izvolite. Šta je ovo? Donijeli ste knjigu neku? To je moj dosije. Vaš dosije? Iz UDBA, da. Pokažite ga, pa koliko ima kila u njemu? Ima 3,5 kila. 3,5 kile? Da. Dakle, vi ste iskusili zatvore. Da. Koliko ste puta bili u zatvoru? 14 puta u 13 zatvora u bivšoj Jugoslaviji. Pa jeste vi bili neki terorist? Zašto su vas zatvarali? Ne. Što se događa? Radi hrvatskog nacionalizma i podmetanja i slično. Vi ste u stvari jedini koji je dobio proces protiv bivše države, SFRJ, da, zbog lažne optužbe. I to je se dogodilo kad sam bio u zatvoru u Zagrebu 72. godine radi kontrarevolucionarne djelatnosti Matice Hrvatske u inozemstvu. Vi ste neki ozbiljni kontrarevolucionar, gospodine. Onda je istražni sudac, odnosno dežurni istražni sudac, rekao u obrazloženju otvaranje pritvaranja, kaže protiv okrivljenika su i ranije vođeni istražni postupci i tako dalje. A ja tužim državu radi toga što smo protupravno zatvarali. S druge strane, to je imalo neka drugi, mislim, par pozitivnih stvari u svega toga. Ja sam dobio novčanu nagradu, nije bitno kolika je, ali je za mene velika. S druge strane, ja sam trebao tužiti. Ja ne znam koga ću tužiti, Jugoslaviju, Hrvatsku ili grad Zagreb. Pa sam išao na posavjet kod profesora Bajera. On mi je rekao tuži sve tri. To je takozvana pasivna legitimacija, pa će sud naći tko je tuženi. Ne? I onda mi je obećao, s obzirom da sam ja ispričao šta sam, kako sam torturu doživio i tako dalje, kaže on, kolega, ja vam obećavam, sada priliku noveliranja ovoga zakona o kaznenom postupku, da ja ću predložiti jedan članak po kojemu svaki organ koji hapsi da u roku 24 sata mora obavijestiti najbližu rodbinu. Vaši nisu znali jeste u zatvoru?
Pa nisu ni znali kako se znali. Nestali ste? U ilegalnom zatvoru sam bio. U današnjem ministarstvu kulture. E sad još jednu stvar što je bitno. Ali onda sam ja 72. godine opet uveo i obranu šutnjom. To je prvi put da politički zatvorenici šute u istrazi. A isto tako je moj odvjetnik predložio puštanje na slobodu uz kauciju. I međutim, to je sudac Madiraca prihvatio. Međutim, moji su prijatelji u roku 2 sata donijeli svaki punu kauciju, ali mogu reći da je jedan moj prijatelj koji je radio na ovoj televiziji skupio veliku svotu novca za drugu kauciju. Vidjeli smo uvodni prilog, gospodine Vukojeviću. Vidjeli smo Josipa Perkovića u vojnoj maskirnoj odori kod predsjednika Tuđmana. Dakle, on je bio u stvari najbliži suradnik predsjednika Tuđmana. Je li predsjednik Tuđman stvarno bio okružen tim bivšim suradnicima UDBA-e? Je li on njima vjerovao? Kakav je bio njegov stav o tome? Naravno, ne izašao ovaj transkript, ne tako, u stvari, davno izašao pa je ponovljen, vašeg razgovora sa Tuđmanom. Šta ste mu predstavili u tom razgovoru i kakav je njegov stav onda bio dalje? Prije svega, on nije bio tako u okolini Tuđmana. On je rijetko tamo zalazio. Jako rijetko. I nije bio njegov omiljenik, da se razumijemo, kao što se to nastoji sad prikazati. Ja sam vodio vijeće za utvrđivanje ubijenih Hrvata u inozemstvu i 29. novembra 1993. godine sam podnio predsjedniku Republike izvješće o ubojstvima hrvatskih političkih migranata. 80 i nešto žrtava, je 65 ili 66 tada bilo ubijenih, 20 i nešto sa pokušajem ubojstva, nekoliko kidnapirani i tako dalje i tako dalje, par otrovanih. To su sve bile žrtve. Tu je isto tako navedeno cijela ova tehnologija ubijanja. Zna ko su nalogodavci, ali imate dokumente o tom? Molim? Jer se znaju nalogodavci tih ubojstva? Čute, nalogodavci nikad ne ostavljaju trag niti ime, niti prezme. Ali ukoliko se može istraživati, onda dođete do činjenica. I koje su činjenice? To je činjenica da smo mi našli oko 100 i nešto nalogodavaca iz UDBA-e i od Tita pa dalje. Od UDBA-e od Tita dalje. I našli smo 80 i nešto plaćenika. To su oni svi koji su sudjelovali oko ubojstava. I zamislite, toliki broj ljudi ubijeno, kidnapirano i tako dalje, koliko je ljudi u tome moralo sudjelovati. I šta je Tuđman rekao tim ljudima koji ga okružuju? Mi imamo sada u Hrvatskom križnom putu oko između 3,5 milijuna do 4 milijuna listova dokumenata, stranica dokumenata. I mi ćemo u roku 2 godine rekonstruirati sigurno 80% UDBA-e. Što se tiče personala, pozicija, odnosno osobnih, personalnih dokumenata. Hoćete objaviti? Pa objavljujemo već. Dio toga smo i objavili. Gdje? Na našoj web stranici. Dobro. Web stranica koja? Hrvatski križni put. Hrvatski križni put. Idemo do Splita, tamo nas čeka general Luka Đanko. Generale, ajmo se vratiti na ono što je stvari bio glavna tema ovoga tjedna, a to je pismo umirovljenih generala u kojima traže pomilovanje Josipa Perkovića i Zdravka Mustača. Vi ste se pridružili toj skupini, podržavate. Zašto podržavate to pismo? Najprije da vas pozdravim iz veseloga Splita. Još uvijek smo pod dojmom pobjede Hajduka. Što se tiče vašeg pitanja, ja sam slučajno saznao od moje udruge Vedra da jedna grupa generala je potpisala ovu inicijativu. Ja sam se preko sredstava informiranja osobno sam angažirao i pridružio sam se njihovoj inicijativi isključivo iz strukovnih razloga.
Konkretno, gospodin Vice Vuković se najbolje sjeća 1991. godine, odmah u početku. Došao je kod mene na južno bojište. Bobetko još nije bio u Hrvatskoj vojsci. Ja sam bio zapovjednik i on gleda onu moju kartu i kaže meni. Kaže, pa reci ti meni, hoće li oni izbiti na Neretvu i hoćete li vi njih zaustaviti na stolovima? A ja njemu kažem, gospodine Vice Vukoviću, sve to zavisi ko treba doći, ko nas treba napasti, a to ćemo saznati od naših ljudi koji radu u obavještajnoj službi. Dovoljno govori da je nama obavještajna služba naša puno pomogla u ostvarenju naših ciljeva. I ja vama za sada u ovom prvom obraćanju, ako još bude prilike, onda ću još nešto da kažem drugo. Za sad mogu da kažem to, da se priključujem grupi generala isključivo iz ovog strukovnog razloga. Dakle, želite reći da su Perković i Mustač konkretno pomogli obavještajnim podacima na frontu, ako sam vas dobro shvatio? Ne da su pomogli dole. Ja sam poslije kao pomoćnik Bobetka i zamjenik Gotovine od južnog bojišta preko Zadra, Hercegovine, puno tih zapovjedi napisao, a bio sam kao zapovjednik zbornog područja u Bjelovaru, gdje sam sam pisao te zapovijesti i odlučivao kako će se i šta raditi. Ti ljudi su nama dali takve podatke da smo mi danas tamo gdje jesmo. Zahvaljujući tim podacima i njima, mi smo postigli ovo što smo uradili. Hvala vam lijepa. Generale Tolj, jedna skupina generala podržava i traži ovo pomilovanje. Druga skupina generala koju ste vi na čelu se protivi. Zašto? Najprije moram se svladavati da ne uđem u polemiku. Ovo je polemična emisija, uđite u polemiku. Da, ali ovo, evo, samo ću naglasiti, profesor Klasić takve stvari postavlja i relativizira neka hrvatska nacionalna pitanja na način koji su potpuno neprihvatljivi. Razmišljati o Zvonku Bušiću, hrvatskom je mučeniku koji je 30 i nešto godina, ili koliko je, 35 godina, robijao da bismo mi imali slobodnu i nezavisnu hrvatsku državu, da ga se naziva teroristom, to... Ali koga je zatvorio na 30 godina? Pa zatvorili su ga Amerikanci. Pa što? To pa, ima veze. A šta? Dakle, pa što to ima veze? Pa nije, a zašto je zatvoren? Hrvatska nije bila priznata kao država. Ali zašto je zatvoren? Zatvoren je zato što je... Zato što su ga proglasili teroristom. I sud američki je kasnije. Da. Suci su iznosili žaljenje. On je, dakle, optužen zbog toga i u Americi zato je bio. Nije ovdje osuđen. Upozorio je, bio je postavljen na eksploziv u zrakoplovu. Kojeg su oni postavili tako i otali zrakoplovu. Tako je, i upozorili ljude i tako dalje. I onda je kod demontiranja toga eksploziva se dogodilo to što se dogodilo. Ali vidite, to vi nećete. To vi nećete navesti. Međutim, inače, generalno, evo, pa ću ja prijeći na ovaj problem naš, za koji ste me vjerojatno pozvali, ali ne mogu ovo šutjeti. Inače, ja pratim vaš rad i moram reći da se duboko s time ne slušam što radim. Pa to je... Vi, to je ja iz Beograda, goleme simpatije su prema vama i oni jako vaše stave uvažavaju, a vi ste profesor na Zagrebačkom fakultetu, predajete na katedru, imate katedru povijesti ili predajete na katedri povijesti. Vi odgajate našu djecu, našu mladež. Učite i hrvatsku povijest. A s vama se slažu tamo u Beogradu. Slažu se oni koji misle puno je. Ne slažu se Vučić sigurno. Oprostite. Pa nisam ja tema ove emisije. Nećemo govoriti o vašem liku i dijelu. Likuju na sve ovo što vi govorite. Bilo bi lijepo... Posebno kada Vučića svaki tjedan kritiziraju. Da vi malo potražite, malo sreće tamo, to bi vas tamo... Ajmo mi preći na konkretnu temu. Generale Tolj, dakle, zašto se protivite ovom zahtjevu za pomilovanje? Pa i general Đanko je iznio neke stvari koje ne stoje. I s njim bi trebao polemizirati. Evo zašto se protivim. Zato što je to izazvalo prije svega golemi razdor unutar braniteljske populacije. Vi morate znati da su se sada protestiraju dvije gardijske brigade koliko ja znam. I četvrta i peta. I još niz slavnih hrvatskih postrojbi.
Prema tome, plodovi toga potpisa su gorki, vrlo nezgodni i oni su plasirani u trenucima kad je hrvatski narod trebao proslaviti Uskrs. Molim vas, je li slučajno da se na Veliki petak pojavljuje to u javnosti? A da smo mi prije toga, nas 10-15 zapovjednika koji su sudjelovali na južnom bojištu, bili 4 dana zajedno i da nitko nije riječi progovorio o tome. Da bi u velikom tjednu slijedilo na Veliki petak šok, potpisuju nešto što podvaja, što unosi nemir u hrvatske ljude. Vi ste se družili svi zajedno? Pa mi smo se družili, ali niko to nije spominjao. A koji je inicijator? Što mislite o tome? Pa iz cijele te situacije oko toga pisma, mi smo to u svome obraćanju javnosti prozvali specijalnom operacijom. Čije je to specijalna operacija? Specijalna operacija pomilovanja. Pomilovanje. Zašto specijalna operacija? Zato što je izvedena u tajnosti, što je od goleme većine, odnosno hrvatskih generala i časnika, nisu svi u generalskom zboru generali, dakle od članstva u generalskog zbora, nije imalo pojma što će se dogoditi. I zašto? I osim toga, birano je vrijeme da to bude Veliki petak. I mi smo tu kost razdora ubačenu s generalskim potpisima glodali na Veliki petak, pa subota, pa Uskrs, zasladili su nam uskrsni ručak. Zamislite da je tu bila nekakva poštena namjera i da su to čisti posli, onda bi se čekao da prođe Uskrs, raspravilo bi se to među generalima, tim više što mi svakodnevno komuniciramo na način da komentiramo, pogotovo sad ovaj nesretni rat rusko-ukrajinski, mi komentiramo to iz tog vojnog stajališta. Svaki dan se čujemo. Nitko ništa nije ni riječi rekao. Dalje, još nešto. Očito je ciljano se išlo prema pojedinim ljudima koji će potpisati. Dobro, general Ante Gotovina... Neka on odgovori... To ja ne znam. Ja niti ne kažem da... Ja to nisam rekao da je on ovaj... Ja samo kažem da je ciljano išlo. Je li moguće da drugi generali nisu ništa znali? General Gotovina, general Čermak, koji još? Rojs, Miljavac i tako dalje. Da bi se kasnije pravdali, konkretno čini mi se da je Miljavac govorio, da on zna da je predsjednik Tuđman rekao, evo sad čujem i predsjednika Milanovića, što se jako čudim, zasigurno, kakva je to terminologija, što oni rabe, kako oni to znaju? General Miljavac tvrdi da on zna. Žao mi sad da generala Miljavca nema, ali molim vas, citiramo, a to je u pismu je javno objavljeno da on zna da bez Perkovića ne bi bilo niti, da je predsjednik rekao da ne bi bilo njega, da ne bi bilo HDZ-a, da ne bi bilo Hrvatske. Što je vama Tuđman rekao ovoga? Je li on u stvari želio te ljude obaveštene aparatu ili nije kad je osnivan Ured za nacionalnu sigurnost? Ja moram reći jednu stvar. Da nije htio, ne bi bili tamo. Gospodin Đanko spomenio generala Bobetka i da je njemu obavještajna služba njihova rekla preko Neretve nešto, ja ne znam. Bojim se da je general malo s tim uranio. Moja izvješća iz 1991. godine predsjedniku Tuđmanu su bili sa Neretve sasvim političke naravi. Tamo nikakve obavještajne službe nije bilo osim SZUP-a. Ja sam sa generalom Bobetkom došao po nalogu Tuđmana na južno vojište. General je imenovan zapovjednikom 10. travnja, zapovjednikom južnog vojišta, i mi smo 11. išli, skupa bila velika bura, čekali smo puno dok smo se probili na jug, i onda je nastala ta operacija. I kad je Bobetko, što dobro zna i gospodin general Đanko, dobio nalog da deblokira Dubrovnik, onda je imao problema sa izvjesnim Matulovićem. A to je bio čovjek koji je došao iz KOS-a, kontraobavještajne službe. On je njega izvješćivao da nema nikakve teorije da se može deblokirati Dubrovnik. Međutim, tada se pojavio Pauk Andrija
i rekao, gospodine generale, tračnice su skinute između, na pruzi između Gabele i Ivanjice. Ja sa tenkovima mogu doći tamo. I tako je bilo. Samo se prije toga velike bore vodile na Golubovom kamenu. Ajmo sad i ostale uključiti. Dakle, gospodine Klasiću, imamo situaciju u kojoj Tuđman... Ja nisam završio. Završite, slušam vas. I onda je general jednostavno, što se kaže, poludio i izbacio je Perkovića i ovoga... Matulovića. Matulovića izvan, odnosno, izvan akcije. Bobetko. Bobetko. I onda je tražio da se, od predsjednika, da se Perković makne. I Perković je maknut 3 mjeseca iza toga razgovora, kada ga je predsjednik Tuđman 15. listopada 1992. godine prije prikazivanja filma o Brunu Bušiću umirovio. I sva Perkovićeva djelatnost je prestala tada. On nije više u Hrvatskoj vojsci. Gospodine Klasiću, s jedne strane imamo informacije i vidimo dakle, da je Tuđman bio okružen Manolićem, Boljkovcem, Perkovićem. S druge strane vidimo da ovdje čujemo o distanciranju svojom. Šta je sad od tog istine? Ma, mislim, tu ima više informacija koje kruže ovih dana koje nisu baš najtočnije. Ako je izgovorio Tuđman to da bez Perkovića ne bi bilo njega, misleći politički njega i HDZ-a, to baš i nije potpunosti točno. Dakle, onda se povezuje ono sa pasošem, odnosno putovnicom koju dobiva 87. godine i onda odlazi u Kanadu i u Ameriku. Tad upoznaje Šuška u Kanadi. Pa da, mislim, nije on dobio putovnicu od Perkovića. Nije Perković bio u toj poziciji da on može dodjeljivati putovnice. To je vrijeme kada u Jugoslaviji već i brojni drugi, ne svi, disidenti, na primjer Milovan Đilas, dobiva također putovnicu. Zanimljivo je, dakle, u tom trenutku ipak je partija ta koja može donijeti odluku, ne Perković, kao što je, što dakle, mogu potvrditi jer čitao sam iscrpno njegove dnevnike, on ne spominje Perković, ali spominje jednu osobu za koju smatra da mu može pomoći, a to je Mika Špiljak. Nekoliko godina kasnije, kada se radi o onome što se isto danas priča da je omogućio Perković da dođe se na prvi opći sabor HDZ-a 90. u veljači, ni to baš nije u potpunosti točno. Naravno da je surađivao, ali to je odluka u stvari bila da se pusti te ljude. Je bila odluka Ivice Račana i Saveza komunista u tom trenutku, jer su shvatili da više za represiju nema mogućnosti. Račan to spušta na razinu ispod, na Vilima Mulcena, republičkog sekretara, a ovaj na Perkovića druge koji su to proveli. Tako da, mislim da ne treba tu... A kad me pitate da li, zašto je uzeo? Pa mislim, očito je imao razloga zašto su uzeli te ljude, ali nije to jedini slučaj u povijesti. Dakle, gdje kada se mijenjaju režimi, ne riješi se svih službe. Ali mislim, zašto pričamo samo o službi? A šta je sa ljudima koji su bili oficiri JNA? Dakle, zašto smo uzeli oficire JNA? Zašto smo uzeli Špegelja? Zašto smo uzeli Stipetića? Zašto smo uzeli Krstičevića? Zašto smo uzeli, ne znam, niz drugih ljudi koji su bili u policiji, koji su bili u vojsci, koji su bili u službi? Pa nije se služba bavila samo. Bavila se i ovim o čem pričamo. Ali služba se bavila i drugim stvarima. Imamo reakciju, gospodina Đapića, slušam vas. Imam dosta reakcija, ako ćete mi dati minutu da pojasnim. Kao prvo, gospodin Tolj je potpuno u pravu kada kaže da je uvodno izlaganje gospodina Klasića subjektivno. Dakle, to nije stav povjesničara, nego vi generalno vi kroz mislite. Cijeli svoj rad... Čekajte, zar nije bilo terorista kroz, u emigraciji? Kroz cijeli svoj rad vi stalno govorite isključivo iz jedne vizure, iz jednog aspekta, tako da tu ne možemo govoriti o jednom objektivnom povjesničarskom radu. I kada bismo mi došli do priče o lustraciji, onda bi zasigurno na svakoj znanstvenoj analizi i vaš znanstveni rad došao pod lupu upravo zbog te objektivnosti. Pa moj je doveden. Moj je doveden u pitanje. Ali recite, da li su pojedini emigranti sebe nazivali teroristima? Da li su se nazivali? Recite, evo, odgovorite na to pitanje. Zašto ste se tako uzbudili? Pa ne, zato što polemizirate sa nečim što je potpuno nepotrebno. Nemate elementarnu povjesničarsku objektivnost
u kojoj pa niste ne želite, relevantni do moje povjesničarske objektivnosti. Želite spoznati iz kojih razloga je, na primjer, grupa Feniks Bugojno 72. godine se dogodila. Zbog čega je se dogodilo, vi ne želite govoriti o tome što je uopće predstavljao Rolović, koji to ubojica bio. Ali je li on ubijen? Heroj. Je li ubijen? Prema tome, vi, ali dakle, ne priznajete danas je okolosti tema, kojima danas je ubijen. Kako okolosti kad ubijete čovjeka? Danas Svirepo? Je tema priča o pomilo... Znate ko je Svirepo ubijen? Ivane, molim te. Danas je tema, a vi pustite nas, budite parlamentarni. Pa što onda govorite o mom radu? Šta vas briga za moj rad? Pa niste vi relevantni do mom radu? Ja sam relevantan kao svaki hrvatski građanin. Relevantan je da proceni o tome kako vi koristeći i titule koje imate, koristeći funkciju na kojoj jeste... Vaš politički angažman su procijenili davno. Koju jeste... Građani. Dopustite, molim vas, profesore. Pa nemojte o tome o meni pričati, pa imamo temu ovdje. Nemojte biti nervozni kao što je pokazao, molim vas, i voditelja, kao što je pokazao Milanović nervozu. Dakle, mislim da emisiju trebamo vratiti u jednu žestoku polemiku. Znate o čemu se radi? Ovdje se radi, ovdje se radi. Pri kraju samo, molim vas, nažalost, ovdje se radi o nekoliko stvari koje bih želio istaknuti ako mogu. Prva stvar je da radi se pod krinkom pomilovanja dvojice udbaških dužnosnika, radi se praktički o pomilovanju kompletnog ovog uloge UDBA-e. Dakle, o ulozi UDBA-e u progonu hrvatskog naroda od 45. godine pa na ovamo. Prema tome, nije to priča o pomilovanju dvojice ljudi, jer kada bi se govorilo o pomilovanju, onda on uvijek dođe, to je akt milosti. Da bi došlo do milosti, mora prvo doći akta pokajanja. Pravo bi pokajanje bilo kada bi oni i njihovi zagovornici prije svega se pokajali za sve zlo koje su učinili hrvatskom narodu, pa i mom stricu koga sam našao zaklanog i ovoga i ubijenog, i onda na takav način tražiti oprost od hrvatskog naroda. To ne možemo od njih očekivati. Druga stvar, general Đanko govori o miješanju krušaka i jabuka. Ne, uopće nije tema doprinosa ili ne doprinosa ili Perkovića ili Mustača ili bilo Vukojevića ili Tolja ili mene u stvaranju hrvatske države. Dobro i loše se, ne može se to miješati. Prema tome, ovdje se govori o zločinima do 90. godine koji su počinjeni u ime državnog terorizma nad hrvatskim narodom i o tome je li neko nešto za Hrvatsku činio. Svi smo mi svjesni da je se dobar dio UDBA-e, tajne policije, komunista, jugooficira, svega, nisu ni imali manevarskog prostora, nego su zbog slika u Rumunjskoj i onoga što se tamo dogodilo, su pristali u hrvatsku državu. Koliko su zavoli, koliko donje države, to je jedna sasvim druga priča. Ajmo pogledati što nam sve kažu naši gledatelji na Facebook stranici HRT Otvoreno. Postavili smo pitanje, treba li Hrvatskoj ilustracija ili je za nju prekasno? Kaže Sanja Dundović, kod nas je potrebna temeljita lustracija. Takva lustracija bi dovela do toga da većine političara u Hrvatskoj više ne bi bilo. Puno i previše njih je od početka stvaranja neovisne države do danas povezano s UDBA-om i njezinim djelovanjem. Petra Žitko, za lustraciju nikad nije prekasno. U nekim zemljama lustracija je stavljena unutar zakonodavnog okvira, što znači da se provjerava sve javne i državne službenike. U Hrvatskoj takav zakon ne postoji. Jasno kome to odgovara. Petar Zuanović Zujo. Danas je UDBA stvarala modernu Hrvatsku. Krajem svibnja tu ulogu će dobiti hrvatski branitelji. 22. lipnja ta će čast pripasti dečkima iz šume pokraj Siska. U srpnju će, nažalost, svi biti prezaposleni. Početkom kolovoza vraćamo se na branitelje. Na jesen ćemo vidjeti. Suština svega je da moderne Hrvatske nema, osim što postoji je građanin. Luka Škugor, lustracija je potrebna nakon svakog totalitarnog režima, pa tako i komunizma. Međutim, Republika Hrvatska je specifična, jer bez UDBA-e, nažalost, ne bi bilo ni Hrvatske. Da je nije prigrlio, Tuđman bi imao uz vanjskog i unutarnjeg neprijatelja. Danas, 30 godina nakon, sigurno nije provediva. Ivan Kovačević, Hrvatskoj treba zdrav razum i političari s vizijom, kojima glavne teme neće biti UDBA, rat i međusobno opanjkavanje. Takvih, nažalost, ili nema ili ima na kapaljku. Uglavnom sve kokošari i politikanti trećerazrednog ešalona. Mladen Ruta, kakva lustracija 30 godina od osamostaljenja? Većina onih koji su trebali biti ilustrirani više nema. Ognjen Žigarac, ako nije kasno za pokušaj pomilovanja udbaških ubojica, onda nije kasno ni za lustraciju. Dario Joy kaže, lustracija nad osobama je nemoguća radi proteka vremena. Treba provesti lustraciju imovine, to jest oduzeti imovinu partije i njezinih partijskih satelita, sindikata, socijalističkog saveza, omladinskog saveza, Subnura, te imovinu partijskih tajkuna i partijskih oligarha koji su se partijskim novcem enormno obogatili u prvom valu privatizacije putem takozvanih menadžerskih ugovora. Treba javno objaviti imena korisnika menadžerskih ugovora. Evo neki od komentara. Zaključno, generale Tolj,
Dakle, imali smo to suđenje u Njemačkoj. Njemci su ga proveli. Znamo šta se sve događalo prije oko izručenja. Angela Merkel je bila ljuta tada. Na kraju se dogodilo to izručenje. I jesu li u stvari Njemci, ti koji su, makar si na simboličkoj razini, pokrenuli neku lustraciju? Pa, u tome je nesreća što su nam to Njemci trebali napraviti. Mene je sram da je to strana država radila. To smo mi trebali napraviti. E, upravo zato što nismo proveli lustraciju, nismo mogli napraviti, jer upravo i danas upravo takvi kroje naš život. I Nobilo radi ovo što radi, ne, na ovaj način. Vrlo kratko, dakle, bilo je jedno od pitanja da li UDBA vlada Hrvatskom. Ja znam da zadnjih 32 godine, 26 godina vlada HDZ. Pa sad, zašto nije provedena lustracija? Koju nije proveo, a mogu je provesti? Ko nije na sudovima proveo? Pa sad... Sam kraj, gospodine Perkoviću, je li UDBA vlada Hrvatskom? Gospodin Vukojević. Vukojević. Ja prije svega moram reći da je film o životu Bruna Bušića tada u Hrvatskoj izazvao svega i svačega. Skoro je bio rastav. Predsjednik je Tuđman s tim filmom pokušao vidjeti kako diše Hrvatska da može prići lustraciji. I na sastanku cijelog državnog vrha, bojim se da je ostao u manjini. Na sjednici predsjedništva HDZ-a imao je podršku i lustracija se čekala za povoljnija vremena. A nikako da dođu. Gospodine Žanko, završna rečenica za vas, na samom smo kraju. Slušamo vaš zaključni komentar. Samo da kažem, Vice Vuković, meni je žao što on od 9. mjeseca do 4. mjeseca neprijatelj nije čekao Bobetka. Obavještajni podaci se dobivaju iz centrale iz Zagreba. A ovo što kaže Đapić, nemam komentara. Kruška jabuka, ne znam uopće šta on htio sa time reći. Zaključna rečenica. Ja sam lijevi svjetonazor, a moje kolege su desni. Nas niko ne može posvaditi i ne može nas dijeliti. Svi ovi generali i ja, nas je rat vezao i niko nas neće ni ova situacija podijeliti. Ostalo je nedotaknuta samo jedna tema, a to je ko je potaknuo generale da potpišu pismo. Ta priča, predsjednik Milanović je skočio na zadnje noge negirajući svoju ulogu u tome. To bi možda imalo držalo vodu da njemu nije šef njegovog ureda čovjek koji je napisao Lex Perković, Orsat Miljanić, da njemu nije posebni savjetnik Željko Jovanović koji je na svakom koraku bio gadio Hrvatsku za ustaštvo po svijetu, da njemu nije najbliži suradnik prijatelj bio Ranko Ostojić koji je prešutio i nije odradio svastiku na Poljudu. Prema tome, ne treba se bojati, on ako želi pomilovati Perkovića i Mustača, neka to radi, ali neka se ne pokriva generalima Hrvatske vojske, a njima nije na čast da su to potpisali. Tu moramo stati. Hvala vam lijepo na gostovanju večeras u Otvorenom. Hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Ostanite uz Hrvatsku televiziju, uskoro će treći dnevnik. Laka vam noć.